Aladrovića, mislim da je službeno USKOK-ov okrivljenik. Kako vam zvuče te SMS poruke, ne vrijedi ništa, ali gdje će biti riješeno? Mislim, kako se to može komentirati? Dakle, imali smo kaj biti štel biti, imali smo ko je jamio, jamio. Mislim, možemo napraviti čitavu pjesničku zbirku poruka. Meni je osobno jedan od favorita je Vitr puše tebi puni džepove. To je sve na tom tragu. Kao što smo rekli, Plenkovićeva vlada je protočni bojler. Kako korumpirani kadrovi otječu, tako novi korumpirani kadrovi dotječu. Dakle, smjenom Aladrovića, koji još uvijek skandalozno nije smijenjen, ali neće se promijeniti zapravo ništa i vrijeme je za prijevremene izbore.